htio bih da osudim ovaj čin i ovo je jedan presedan što se desi u ovim svim protestima koji se dešavaju u Bosni i Hercegovini, nažalost, gdje je jedini privatni objekat koji je uništen, to je ovaj objekat, Hotel Emporium, gdje smo moja familija, to znači moja sestra, moja mama, moja žena, moje dijete došli u pitanje egzistencije zbog čina nekog što su ovo ljudi učinili, gdje se cijelo vrijeme provlači priča kako je ovo premijerovo i tako dalje i tako dalje. Premijer Hamdija Lipovača apsolutno nema nikakve veze s ovim, on je moj rođak, bližnji rođak, ja sam sa njim odrastao i ja se svog roda neću odreti, niti ne želim. Ali da on ima kakve veze sa vlasništvom, apsolutno nema nikakve. Odokativno što ja mogu da procijenim, ovdje je šteta preko 100.000 eura, koja se znači momentalno mora, evo možete i snimiti, vidjeti, sve jedno staklo je na objektu polupano, a unutra, evo tužioc još uvijek radi istragu, unutra je apsolutno sve demolirano. Jel on razmišljao kad je došao tu razbiti da tu ljudi rade, da to, od toga neko živi? Da, jasno. Mislim, uništi vladu, traži da se smijeni premijer, traži da se smijeni skupština, traži ne znam šta, ali doći na privatnu imovinu gdje ljudi znači primaju platu, čega ljudi žive, pa svi su ti sad ljudi u problemu, zajedno sa mnom.